Ovo je stvarno veliki jubilej, pogotovo ako se uzme obzir da se radi o jednom medijskom projektu i ako se uzme obzir sve ono što se dešavalo u BH istoriji zadnjih 75 godina. Jako sam sretan da smo danas tu gdje smo, jer radi se o jednom događaju koji je sigurno u našoj regiji, barem u medijskom svijetu, jedinstven. Ne znam da ima puno sličnih projekata, a pogotovo zbog toga što smo uspjeli napraviti zaokret u zadnjih godina. Mi smo u Sloveniji već 12 godina, u tih 75 godina skoro jedna petina tog cijelog perioda, i što smo za tih 12 godina, bez obzira na sve probleme koji su realni na tržištu, probleme sa medijima, promjenama koje se dešavaju na medijskoj sceni, koji su globalni, koji su kod nas, da smo tu danas gdje jesmo po pitanju ugleda, relevantnosti i prepoznavanja sa strane čitaoca ono što u stvarnosti oslobođuje. Tako da sam vrlo sretan i zadovoljan. Ja ovaj put neću govoriti o 75 godina oslobođenja. Ja ću se bazirati na ovih 10 posljednjih godina kojima i sama svjedočim, upravo zato što je u tom periodu oslobođenje zapravo dobilo jedan novi zamah, dobilo jednu novu generaciju mladih, pametnih, sposobnih novinara i urednika, za koje sam posve sigurna da su već sada ostavili značajan trag u novinarstvu naše zemlje, a također vjerujem da ih ima još puno čije vrijeme tek dolazi. I na to sam iznimno ponosna. Oslobođenje se prvom nađu zamjerke, ali oslobođenje istrajava da svoje informacije provjerava, da svoje sugovornike traži na različitim stranama. Nema veze da li to znači jednu, drugu, treću, četvrtu. Mi smo rješeni da ostanemo odani profesiji i vjerni svojoj zemlji i njezinim ljudima. Ja moram priznati da ne mogu biti objektivan kad je riječ o oslobođenju. Nekako sam ja dijete koje je raslo uz oslobođenje prije rata, tako i nekako i one novinarske početke svoje poslije rata sam nekako gradio između ostalog i sa oslobođenjem. Oslobođenje je za mene uvijek bilo nešto veliko, moćno. Poznajem puno ljudi koji su izuzetni bili novinari, urednici koji su radili u tom oslobođenju i pisali za oslobođenje. I oslobođenje je preživjelo, dakle, sve te periode svog razvoja i rata i poslije rata, i ostala novina koja baštini ono što ja najviše u stvari želim i baštini, a to je Bosna i Hercegovina. Naš budući fokus će biti ponajviše na digitalnim platformama, uz naravno ulaganje u televiziju, prije svega u vlastitu produkciju i u domaću produkciju, razvoj domaćeg programa i što više vlastnog programa. O printu je sad teško govoriti, jer su velike debate po svijetu, još uvijek nema jasnog odgovora šta će desiti sa printom. Neki kažu da će nestati, neki kažu da će preživjeti transformaciju, pa će biti sadržajno drugačiji. Ja vjerujem da je ova druga opcija realnija. Mi ćemo se truditi da idemo u korak s vremenom, investiramo u sve ono što traže čitaoci, gledaoci, i naravno što je prihvatljivo za oglašivače, industriju u kojoj mi u konačnici živimo. Tako da ćemo nastaviti ulaganje u tom smislu i nastaviti promjene unutar organizacije svih medija koji su uz oslobođenje, i televizije i portala Sport 1 dan i tako redno. Tako da imamo dosta dobru poziciju, dosta dobru platformu, ali će trebati jako puno posla i brze promjene, obzirom da se tržište jako brzo mijenja, čak i brže nego što bismo očekivali. Mnogo radimo na unapređenju redakcije, zapravo mnogo radimo na unapređenju naših digitalnih platformi. To podrazumijeva i svestranu obuku i naših novinara koji saučestvuju zapravo u svim segmentima rada u redakciji, i koji svojim angažmanom doprinose da i naše digitalne platforme iz dana u dan budu sve posjećenije i sve značajnije. Sad planiramo posvetiti jedan portal našoj dijaspori. On će se zvati Moja BiH i s njim krećemo uskoro. Vjerujem da će pružiti sasvim jedan novi pogled i otvoriti nove mogućnosti ljudima koji su, iako su otišli iz Bosne i Hercegovine, za ovu zemlju ostali vezani. Također, naravno, stalno prolazimo obuke, zato što je novinarstvo posao koji se uči. Meni je puno godina, imam i dosta radnog iskustva, ali još uvijek puno učim.